Noć u azijskoj džungli opasno je doba za ljude. Brijete pijavica, ali još više i zmije otrovnica. Ipak ekipa hrvatskih istraživača kroči džunglama Šri Lanke, tražeći neke od najugroženijih i najrijeđih životinja na svijetu. Deseci kupača izležavaju se na plaži Hikaduve, turističkog mjestašca 100 km južno od glavnog grada Kolomba. Ovakva je slika Šri Lanke mnogim turistima najpoznatije. Privučeni zovom sunca i toplog mora. Oni prelaze tisuće kilometara da bi došli ovamo na odmor, dok na sjeveru vlada zima. Turisti traže također zabavu i uzbuđenje. Valovi na Hikaduvi mogu biti visoki i do 5 metara, što omogućuje dugotrajno daskanje na vodi. Prednjače je plavokosi i dugokosi Australci, ali se na ležaljkama čuje i njemački, talijanski, ruski pa i južnoslavenski jezici. Plaže ne opuste ni navečer. Elektronička glazba s tuluma na plaži odjekuje duboko u noć. Zelena suza Indije, Šri Lanka je otok na Indijskom oceanu. Površinom od 65.525 četvornih kilometara, samo je malo veća od Hrvatske. U usporedbi s golemom Indijom, negdašnji Ceylon je malen, ali svejedno pruža veliku raznolikost i ljudi i prirode. Unutrašnju Šri Lanke, izvan glavnih turističkih putova, većina turista ostaje nepoznata. S više od 20 milijuna stanovnika, otok je vrlo gusto naseljen. Raznovrsna kultura čini Šri Lanku jednim od najzanimljivijih mjesta na planetu. Ljepota prirode, veoma ljubazni stanovnici i opušten život bez pretjerane želje za materijalnim čine ovaj otok oazom mira i ljepote. Domaće stanovništvo na ulici je neprestano. Trguje se bez stanke, razgovara o prošlosti, dragom kamenju i začinima. Narod Šri Lanke ne živi u surovom siromaštvu koje vlada diljem Južne Azije, jer ovdje su prirodna bogatstva velike. Zbog povoljne klime, izvori hrane dostupni su na svakom koraku i u različitim oblicima. Ribarstvo je jedna od osnovnih gospodarskih grana i izvor hrane za milijune. Velike količine ribe danonoćno se crpe iz mora. Stotine vrsta voća, povrća, morskih plodova i ribe gotovo su posvuda dostupni i Šri Lanka se doista može pohvaliti iznimno zdravom hranom. Narod živi u skladnom ozračju, tako da stres kao bolest suvremenog doba ovdje gotovo ne postoji. Kvaliteta života ljudi počiva i na očuvanoj prirodi, a ona se u ovoj zemlji često poistovjećuje sa slonovima. Kao i u Hindusa u susjednoj Indiji, slonovi imaju veliku ulogu u životu ljudi. Barem 2000 godina slonovi su prisutni na vjerskim procesijama. Veliki budistički hramovi također imaju vlastite slonove. Ovi veliki sisavci bili su i ostali simbol ovog otoka. Vladari na otoku bili su okruženi ovim životinjama, te su bili i na državnoj zastavi sve do godine 1948. Ipak, odnos između ovih velikih sisavaca i ljudi nije idiličan. Trgovina bjelokosti i lov stajali su mnoge slonove glave. Danas je stoga rijetkost vidjeti velikog slona s kljovama. Žirenje poljoprivrednih površina također je smanjilo životni prostor ovih grdosija. Zbog toga slonovi danas žive u sušem dijelu otoka, većinom u nekome od nacionalnih parkova. Nekad su slonovi živjeli u brdovitoj središnjoj Šri Lanki, no šume u kojima su obitavali nestale su. Zamijenile su ih nepregledne plantaže čaja. Niže temperature i mnogo kiše pravi su recept za rast visokokvalitetnog čaja.
Ta kultura danas sumereno vlada u gospodarstvu Šri Lanke s udjelom u BDP-u od 15%. U industriji čaja radi više od milijun ljudi, što ovaj otok čini četvrtim proizvođačem te drugim izvoznikom ove kulture u svijetu. Najukusniji čaj dolazi od mladih, svjetlo-zelenih listića. Listići se bacaju u vreće zakvačene na čelu. Na kraju dana vreće se odnose u skladište i važu. Najbolji radnici dnevno uberu i 60 kg čaja. Lišće se provjerava, mjeri i ponovno pakira u vreće. Zatim se vreće otpremaju u neku od mnogobrojnih tvornica. Plantaže čaja i ostalih kultura nastale su sječom šuma. Danas je tropska kišna šuma preostala samo na najnedostupnijim brdima i planinama. Pretpostavlja se da je ostalo samo 3% ovih vlažnih šuma. To je prava azijska prašuma s golemom biološkom raznolikošću. Iako male površina, Šri Lanka obiluje endemima, te ju je međunarodna organizacija Conservation International svrstala među 25 svjetskih središta biološke raznolikosti. Uzrok tom biološkom blagu je geografska odjeljenost od Indije više milijuna godina, te kasnija neovisna i nesmetana evolucija tadašnjih živih bića. Kako im je more bilo zapreka, posebno su se razvili sisavci, gmazovi i vodozemci. Vrhunac raznolikosti vrsta, gena i staništa upravo je u vlažnom području jugozapadne Šri Lanke. Jedna od najbogatijih skupina su vodozemci, odnosno žabe. Još do prije nekoliko godina smatralo se da ovdje živi 50-ak vrsta vodozemaca, što nije mali broj, no tijekom samo jedne godine intenzivnog proučavanja, stručnjaci sa sveučilišta Harvard pronašli su čak 50-ak novih vrsta. Ni taj broj nije konačan. Znanstvenici pretpostavljaju da se u šumama krije još nekoliko desetaka vrsta, no pitanje je hoće li šume preživjeti dok ih ne otkrijemo. Znanost je pokazala da nestankom šuma ne gubimo, mi ljudi, čovječanstvo, samo nevjerojatnu prirodnu baštinu, nego dugoročno i vlastitu budućnost. Osiromašivanje ili čak gubitak tla erozijom, onečišćenje i uništavanje vodotokova, mnogo su veći dugoročni trošak nego kratkoročna zarada. Alarmirani nestankom vrsta i staništa, znanstvenici su na mnogim mjestima krenuli u obnovu prirodnih staništa. Na jednome takvom projektu sudjeluju hrvatski biolozi Olga Jovanović i Goran Šafarek s kolegom Milivojem Krvavcem sa sveučilišta u Novom Sadu. Nakon prvog dijela ekspedicije na Andamanskom otočju u Bengalskom zaljevu Indijskog oceana došli su u Šri Lanku. Višegodišnje znanstveno iskustvo u tropima diljem svijeta pretočit će u praćenje rekolonizacije životinja u jednoj obnovljenoj kišnoj šumi. Konkretno, popisat će vrste i tako analizirati ponovno naseljavanje žaba, dobrih indikatora staništa. Milivojevo poznavanje vodozemaca i gmazova jugoistočne Azije i Šri Lanke bit će vrlo važno za projekt. Znanstvenici su doputovali do brdovite pokrajine Ratanapura u selo Suryakande. U istraživačkoj stanici dočekala ih je gospođa Nalini Elavala, koja je i pokrenula projekt revitalizacije kišne šume. Sljedeća tri tjedna istraživačka stanica bit će njihov dom. To je istodobno i radna soba, spavaonica i blagovaonica. Istraživačka stanica usred je nekadašnje plantaže kaučuka. Sada u ljetu južne polutke, sa stabla kaučuka otpada lišće, pa u plantaži vlada jesenska atmosfera. Podrijetlom iz bogate obitelji Draguljare, na liniji Elavala je zapuštenu plantažu kaučuka odlučila ponovno pretvoriti u šumu. We started the project in November 2005, that was in a formal fashion, but informally we were working about 5 years before that. 10,000 trees that we aim to plant here were planted in 2005 onwards. But we have also on this land trees and plants that are growing from the reservation, the seedlings and saplings that have taken on from the reservation that lies overhead. So that some of the trees are about 10, 15, 20 years, but the plants that we have set in are only about 5 years old. It will be an endless project because a forest will keep growing
And we of the Ellavala Foundation Trust have committed ourselves to keep the project alive for as many years as is required. Well, I have been a lover of trees all my life, and I used to tell my husband, I wish I had a little patch of land in which I could start growing some extra trees. So then we had this patch of land here at Mahusakanda in the village of Hindurangala, which was becoming a burden as a neglected rubber estate. Sammy brought in one of our much respected and loved environmentalists who took a turn around on this land on a very rainy day and said, if you can spare the money, you should turn this into a regenerated tropical rainforest. And he knew best. So immediately I started dreaming about it. And my husband said, okay, you can have the 40 acres and do what you want with it. And within 2 years, we had done everything that we should do to make this place livable for people to visit us. And of course, as you will no doubt realize, it has been a very rewarding and enjoyable pursuit for me in my advanced years. Evo, kišalo je cijeli dan, tako da je vrlo vlažno. I već čujem kako nas na stotine naših malih prijatelja zovu. Jedva čekam da vidimo šta ćemo uhvatiti prvi dan. Iako je i noću vrlo vruće, valja odjenuti dugu odjeću i dobro se zaštititi od kukaca te ostalih napasnika. Čarape se moraju prevući preko hlača da bi se spriječio ulazak pijavica. Jaka svjetiljka ključna je za istraživački rad noću. Kako su većina žaba noćne životinje, tako se glavni dio istraživanja mora obaviti nakon zalaska sunca. Žabe su, kao i ostali vodozemci, ovisne o velikoj vlazi u zraku. Skakavce noću lako naći. Novoga puta istraživačima nisu zanimljivi. Čuje na koji koncert. Čula? Ne, svi se oglašavaju večeras. Mislim da će biti svona dobra berba. Potraga se nastavlja, a osjetila se pomalo izoštravaju. Bučno glasanje žaba otkriva blizinu bare. To je savršeno stanište za neke vrste žaba, onih vodenih koje rijetko izlaze na kopno. Za ovaj fantastičan zvuk koji čujemo upravo iza nas, odgovorna je ova zanimljiva žaba, endemična do duše, kao i zvuk koji proizvodi za Šri Lanku. Zove se Lankanektes korugata i znači, ovo što čujemo je oglašavanje mužjaka na poziv ženke za parenje. Ipak našim istraživačima zanimljivije su neke druge vrste. Nalaze se na grmlju i niskim granama drveća. Nazivamo ih arborealnim vrstama. Za razliku od umjerenih krajeva, uključujući i Hrvatsku, mnoge životinske vrste u tropima žive na visini i gotovo ne silaze na tlo. Vrsta Polipedates cruciger čak ne polaže jaja u vodi, već gradi pjenasta gnjezda na granama iznad bara ili jezera. U njih polaže jaja koja se viseći na grani razvijaju na sigurnom. Kad se izlegu, punoglavci padaju u vodu. Kukac koji glumi da je list, savršeno je kamufliran i tako skriven od grabežljivaca. Bitka za preživljavanje u džungli je teška i vodi se svim sredstvima. Mislim da je već trebalo ići dosta kasno. Olja, koliko imamo sad vrste žaba? Pa, sam dobro sve zapisala, 11. Što je jako puno. 11 vrsta za jednu noć. Kad znaš da u Hrvatskoj ima 13 vrste žaba, samo jedne noći to par sati, 11 vrsta. Mislim da ovo je izvrstan početak naše ekspedicije. Šta misliš? Je, svakako. A sada, tuši krevet. Rad se nastavlja i u stanici. Sve nalaze valja brižno prepisati iz bilježnice u računalo. Neke vrste treba pomno pregledati na fotografijama i konzultirati stručne knjige. Popis vrsta pomalo raste.
Prvi put sam bio na Šrilanci 2008. godine, što je pre neke dve godine otprilike. Sam projekat je bio finansiran od strane društva National Geographic, a realizaciju projekta unutar Šrilanke vršila je organizacija Rainforest Rescue International. Proveo sam 3 meseca na potezu Sinharadža Kanelija. To su dva jedina preostala džepa primarnih kišnih šuma Šrilanke. Znači, na tom potezu Sinharadža Kanelija nalazi se jedan, da kažem, gap, odnosno jedna zona koja je u fazi restauracije. Znači, obnovljeno je oko 7 km te zone. Znači, moj posao je bio da vidim kako se u stvari te pionirske vrste vodozemaca ponašaju unutar tog dela šume koji je obnovljen. Znači, naučio sam pre svega jako puno. Naučio sam o taksonomiji, prepoznavanju vrsta, njihovom oglašavanju, naučio sam gde šta mogu da očekujem, u kom obliku, jako puno o njihovom razmnožavanju, generalno o ekologiji datih vrsta. Negdašnja plantaža kaučuka nije posjećena da se spriječi erozija, ali olakša prelazak na kišnu šumu. Guma se također još skuplja da se omogući ekonomska neovisnost projekta. Radnici rano ujutro zarezuju stabla kaučuka i nakon nekoliko sati skupljaju lateks, gust bijeli sok. Potom se lateks obrađuje, čisti, dodaje kloridna kiselina te ostavlja da se zgruša u gumu. Nekoliko sati poslije svježa guma se preša i suši. Kaučuk je dugo bio glavni izvozni proizvod Brazila, no Britanci su ga 1873. prokrijumčarili u Aziju, Maleziju, Indiju i Šrilanku. Raste na nižoj nadmorskoj visini od čaja, jer traži više sunca i topline. I baš kao što je šuma ustuknula pred čajem na planinama, tako je i ovdje u nizinama pred gumom. We really have 3 main goals. The first is to regenerate the tropical rainforest. Second goal is a long-term goal in the sense that to uplift the quality of life in the village, it will take quite some time. And to do that, we have brought in 50 families from the village where we are training the women to become self-employed. They are now trained in a handicraft. To be precise, they are making coconut shell jewelry for an international market. And the third one is aimed at bringing in the school children of this province, the Sabragamuwa province to be precise, so that we stimulate them to become a force to look after the environment in the years to come. I would like to make them understand about the importance of conservation, but I would also like them to understand the importance of regenerating the human spirit, without which I don't think any forest is going to survive. So we take a lot of time to share this concept of holistic health. For me, that is the greater part of the work that I am doing here. Tamo gore visoko krećemo rezervat Bambaragala. To je mjesto gdje ne samo da ćemo naći nove vrste žaba, nego ćemo naći i nove vrste žaba koje će naseliti ovo pokusno područje. Rezervat se čini blizu, ali je teren vrlo težak. Najprije se valja probiti kroz prijelazni pojas kaučuka i džungle zarastao u višemetarsko grmlje, savršeno skrovište za zmije otrovnice. Ipak, zlatno jutarnje svjetlo uskoro ulazi u šumu i obasjava mračnu šumu sa strane. Istraživači dolaze do kamenitog korita rječice koje je sada u kišnoj sezoni suho. U doba monsuna, u lipnju, srpnju i kolovozu, kada se u samo nekoliko mjeseci na ovo područje sruči gotovo 4000 mm kiše, ovdje je prava bujica. Sada se stoga može oprezno verati niz goleme kamene blokove. Ni slap nije u petoj brzini, već sada pomalo curka tu i tamo.
Ovo je izvrsna prilika za istraživanje vodozemaca, jer su neke vrste specijalizirane za ovako mokro, stinovito stanište. Imam ju! Nakon češanja slapa, potok i dalje ostaje u središtu zanimanja biologa, jer vlagom privlači žabe. Vodozemci u rezervatu su popisani, te je posao za prijepodne gotov. Izazov ipak nije gotov, treba se vratiti u stanicu. E, opet osjećam da ih imam. Pa ne mogu vjerovat, nema pomoći. Tu je negdje. Tu su posvuda, stalo me ništa svrbi. Imamo neprestanih problema sa pijavicama. Kako hodamo, one jednostavno... Tu budu posvuda, na lišću, uglavnom po ovom suhom lišću, samo hodaju. Čim mi dođemo, čap, hvataju nas. I naravno, počne nas odmah sisati. Evo ovo ovdje, jedno od brojnih krvavih mrlja koje imamo. Krv jednostavno ne prestaje curiti. Podne je doba najveće vrućine, kada se i životinje povlače u duboku sjenu. I za biologa je ovo doba odmora i okrijepe, ali i kućanskih poslova. Nakon podnevne sparine, nebo se cijelo poslijepodne kuhalo. Tropsko sunce isušilo je svaku kap na površini i poslalo ga u nebo. U zraku se nakupilo toliko vlage da su se oblaci napuhnuli od vode. I onda se dogodilo neizbježno. Iako smo usred sušne sezone, kiša pada nemilice već satima. To da duša ne začuđuje, budući da ovdje godišnje padne kiša preko 4500 mm. Suha korita u trenu su se napunila vodom, te sada slapovi pršte punom snagom. Nakon povratka iz šume, istraživači susreću domaće seljake. Seljaci odlaze svakodnevno u male vrtove ili u samu šumu po med i različite plodove. Manioka je jedna od najčešćih i najhranjivijih, a opet najjednostavnijih kultura. Iza zemlje se uzme gomolj, a stabljika sasječe i vrati u zemlju da raste dalje. Kokosovi orah pak jedan od najvećih i najslasnijih proizvoda džungle. Velikom vještinom ih berač skuplja i zatim kreše, te je kokos spreman pružiti osvježenje. Izvan granica rezervata vlada ruralni svijet kao iz bajke. Ljudi žive okruženi bujnim tropskim zelenilom šume, plantaža, polja riže i egzotičnih biljaka. Banana i kruhovac vrlo su česti dodaci prehrani. Kao i posvuda po Šri Lanki, u selu se nalazi budističko svetište.
Osim što meditiraju, redovnici pružaju seljanima moralnu potporu i podsjećaju ih na prave životne vrijednosti, a to je prosvjetljenje. Budizam je većinska religija, što čini ovu državu najzapadnijom budističkom zemljom. Na otoku su prisutne 4 najveće svjetske religije, a tolerancija među njima može biti simbol Šri Lanke. Budiste po brojnosti slijede Hindusi, a u manjoj mjeri muslimani i kršćani. Kao i u svim istočnim zemljama, religija je važan element u svakodnevnom životu Singaleza, jer je prema predaji Buda 3 puta posjetio Ceylon. Tradiciju dulju od 2000 ljeća stubokom su promijenili Britanci. Ostavština Britanaca na negdašnjem Ceylonu jasno se vidi u starome kolonijalnom dijelu grada Gale. Europski kolonizatori čvrsto su držali Šri Lanku kao dio svoga golemog azijskog posjeda s draguljem u kruni, Indijom na čelu. According to the books, we had stretches of paddy field, jungles and paddy fields. And of course, we never had tea and coffee and all of that, the rubber and the coconut, is a latter day arrival after the British came in. With that introduction of rubber and coconut and all of that, we went into the business of making money. And we forgot the importance of preserving our environment. And naturally, the forest dwindled, the elephant population dwindled, the fauna and the flora has been quietly, you know, been diminished year by year. Sad ćemo se malo prošetati po šumi da vidimo uopće kako ti izgleda teren. Naime, moramo naći neko drveće na koje ćemo se penjati. Istraživači proširuju djelovanje. Ovoga puta gledaju u visinu, a ne u tlo. Mislim da ni ovo drvo nije loše. Ima dosta grana i dosta onako obraslo. Nije ni ovo loše, samo su grane pretanke. Mislim da će pući ako se počne njih penjati. Ne znam, mislim da bi trebalo ovo zaobići. Preopasno. Traže drvo na koje bi se popeli. To je jedan od najtežih dijelova jer stablo mora biti pogodno za penjanje, ali imati odgovarajući pokrov od epifita u kojem se mogu nalaziti žabe. Ovo je najbolji primjer radi sada. Moramo naći prvo neki dobar uteg, u ovom slučaju je to priručni uteg, odnosno kamen, pomoću kojeg ćemo baciti ovo tanko uže, a onda ćemo preko tankog užeta u biti navući veliko, debelo uže. Ja onda bacam. Eto, od prve smo pogodili. Sad ga moramo samo pripremiti za sutra. Ovo je tipična oprema za penjanje na drveće. Zapravo to je klasična alpinistička oprema, međutim postoji razlika. Recimo uže, koje nije dinamičko kao prema alpinistička, nego je statičko. Znači, na ovim malim visinama se ne možemo dopustiti da dinamičko uže se rastegne, jer bismo vrlo brzo poljubili tepih. Ključni dio opreme je ova penjačica ili engleski sanction, znači nju kad čvrstimo možemo samo gore, a dolje ne. Sad sam već dosta visoko i stvarno ima puno mjesta, malih niša ekoloških za životinje. Lijevo, desno, gore, dolje, posvuda. Znači, smetuje dosta ove epifiti. Evo i na mala sitna rupica, prazna je. Ovo je drobilo izvrsno po noći provjeriti, kad stvarno sve te životinje su aktivne. Ej, žaba! Ne mogu vjerovat! Na 10 metara žaba! Ajde! Zbog gustih krošnji koje nalazimo u ovim šumama, svjetlost ne dopire do tla i biljke su prisiljene, znači, penjati se što više mogu iznad tih krošnje da dobiju neko svjetlo. Znači, samim time kako su se biljke pomicale prema gore, penjale su se za njima i životinje. Da bi mi dobili pravu sliku šta sva džaba živi na ovom području i mi se za njima moramo penjati gore. U
sumrak smo u džungli i čekamo da padne mrak i naravno kad padne mrak onda počinje i život i očekujemo da ćemo vidjeti puno žaba i ko zna čega još. Noćni rad se nastavlja. Ovaj put istražuju se stijene uz potok, bogato stanište za posebne vrste žaba. Zbog skliskih stijena ovo je izrazito opasan dio istraživanja. Svaki krivi korak bio bi koban. Napokon ulovljena žaba nasreću je mirna i dopušta biolozima da je izbliza promotre. Ovo je jedna od 51 vrstu koju je Harvard opisao 2005. godine. Jedan čovjek je drugi put u životu vidim ovaj, samo sam je na Hekuku video jedan put. Društvo, morat ćemo dobro pogledati ovaj tu pukotine blizu voda. Tu se nalazi jedna tigrasta žaba, vrlo zanimljiva. Morat ćemo stvarno ovakve nekakve pukotinice. Malo sam bolje pogledati, to je to. Problem je što se žabe zavlače u duboke pukotine i teško ih je naći. Još ih je teže izvući da bi se pobliže razgledale i snimile. Popis vrsta sve je dulji i dulji. Kako si točno rekao da se zove ova vrsta? Philautus sordidus. Znači lokalitet Kirijela i samo ćeš provjeriti vreme i vlažnost i to je to. Jedna od zabilježenih žaba privukla je pozornost istraživača. Ajmo, čekaj, to je žaba, znači od kada je to kad smo snimali? Snimali smo je pre dve noći. Na potop. Znači totalno neobično, ajde uzmemo kolorit. Nema crnu liniju, znači ne može biti kaspis. Dobro. Nema trougao, ne može biti folikola i apsolutno ne može biti stiktomera, sem nema nigde ni jednu boju na telu. Da. Znači neki četvrti filatus. I vrlo je neobična i ovaj, jedan put sam je video samo. Znači, ovo je nešto vrlo, vrlo zanimljivo. Ko zna, možete pitmičati nova vrsta. Unatoč intenzivnim istraživanjima, i dalje se otkrivaju nove životinske vrste. To ostavlja nadu u opstanak, ali i tugu, jer bi mogle brzo izumrijeti. Vrste su evoluirale milijunima godina, a nestaju u treptaju oka. Može ih spasiti samo očuvanje njihovih staništa, tropske kišne šume i skladan suživot ljudi s prirodom.